Jer naša županija je drugačije rekla da treba upravljati ovom Hrvatskom. Naša županija, građani naše županije su rekli da ovom Hrvatskom treba upravljati SDP i naši birači su jasno poslali poruku HSS-u da HSS treba ići s nama u tu koaliciju. I da je to tako bilo, da se napokon slušalo građane Koprivničko-križevačke županije, Hrvatska bi bila puno pripremljenija za krizu, danas nam ne bi bilo ovako teško kao što jeste i danas nam ne bi bilo ovako bezizlazno kao što jeste. Jer ne bismo bili u situaciji da imamo plinsku krizu. Znate, mi bi znali u 8. mjesecu, što, eto, Polančec nije nikako mogao znati, da je ove godine 50.000 novih potrošača priključeno na plin. Mi bi znali u 8. mjesecu da i prošle godine je bila Petrokemija Kutina isključena iz plinskog sustava kada je temperatura bila ispod -1. I mi bi znali, što Polančec nikako nije mogao znati, da temperature u zimi mogu biti ispod 0. I mi bi napravili sve da imamo dovoljno plina. Ne bismo čekali i mi bi znali, ili ne bi znali, ali bi pretpostavili, da postoji mogućnost zbog neplaćanja Ukrajine prema Rusiji, ali i zbog geopolitike u svijetu, da će doći do malog konflikta između Rusije i Ukrajine što se tiče transporta plina. To Polančec nikako nije mogao znati. Jel? I naravno da bismo osigurali dovoljno plina za Hrvatsku. I naravno da bi osigurali nove dobavne pravce za potrošače u Hrvatskoj. Jer danas svi mi smo doma u kaputima, što jeste mali problem. Ali puno veći problem je što gospodarstvo trpi. Prvo je zabranjen rad nedjeljom, umjesto da se osigura da ljudi koji rade nedjeljom budu pošteno plaćeni. A nakon toga se ide sa plinskom redukcijom koja će sasvim sigurno ostaviti nekoliko tisuća ljudi bez posla. A ono što je najtragičnije, digli su cijenu plina. I mi danas, ovdje, tu, u ovoj dvorani, plaćamo 20% veću cijenu plina. Ne iz Rusije, jer navodno tog plina nemamo, nego plina ovdje iz Moldove. A da imamo malo dublju cjevčicu samo, malo veću cjevčicu, i da je zapiknemo tu, mogli bi se direktno grijati sa tim plinom. I nama, Joža i Damir, danas prodaju molarski plin u cijeni ruskog plina. Traže od nas da platimo transportne troškove za taj plin, kao da se transportira kroz cijelu Ukrajinu. Zamislite kako je ljudima u Moldvama, u Đurđevcu, Ferdinandovcu, gdje da imaju neke mrežice bi mogli po zraku loviti plin i vraćati ga natrag u plinski sustav. Ali nas dere za 20% više. I nikom ništa. Danas je otišao kolega Polančec u Moskvu i nemojte se brinuti, dobit ćete plin iz Moskve.